Dobar vam večer u dnevniku Osječke televizije. Ovo su naše teme. Grad Osijek s 5 milijuna kuna otkupit će 18 stanova kako bi što veći broj obitelji iz gradske liste čekanja za najam gradskog stana konačno dobio krov nad glavom. 2020 osječkih srednjoškolaca okružili tvrđu simbolično je grleći pružanjem ruku, te time obilježili dan predaje kandidatura Osijeka za Europsku prijestolnicu kulture 2020. Na Osječkom Pampasu otvoren 12. sajam lova, ribolova i turizma, te 19. sajam motomobil. Prema listi iz prosinca 2013. 380 podnositelja zahtjeva ostvaruje pravo na najam gradskog stana na području Osijeka. No prošle kalendarske godine to pravo ostvarilo 62 obitelji, a da nije bilo novoizgrađene zgrade u Umaškoj ulici, ta bi se brojka svela na tek 19 obitelji. Grad je stoga odlučio iz proračuna izdvojiti 5 milijuna kuna kako bi od građana otkupio 18 dodatnih stanova. Grad Osijek danas u svom vlasništvu ima ukupno 770 stanova, a svi oni su ili u najmu osoba koji zbog teške financijske situacije ostvaruju na to pravo ili su u potpuno derutnom stanju i kao takvi neisplativi za obnovu. Kako lista iz prosinca 2013. broji preko 300 nezbrinutih obitelji, grad se odlučio na novu politiku, umjesto izgradnje kupoprodaja. Ukupno 18 stanova. I to po strukturi 6 garsonjera do 26 metara kvadratnih, jedna garsonjera veća od 26 kvadratnih metara, dva jednosobna stana, tri dvosobna i 6 osobnih stanova. Za što je u proračunu osigurano ukupno 5 milijuna kuna. Grad će po četvornom metru isplaćivati najviše 6000 kuna. Stan se mora nalaziti na području Osijeka, zadovoljavati minimalne uvjete za stanovanje i ne smije biti stariji od 40 godina. Javni poziv će biti otvoren 30 dana od dana objave, a ponude će moći dostaviti sve fizičke i pravne osobe koje su vlasnici ili registrirani posrednici u prometovanju nekretnina. Po prikupljenim ponudama, ovlašteni sudski vještak procijeniti će tržišnu vrijednost svakog stana, a grad će potom otkupiti one stanove koji su ponuđeni po najpovoljnijim uvjetima. Želimo postići nekoliko stvari. Prvo, dakle, da pojačamo to tržište nekretnina. Drugo, da pomognemo onima koji su u nekakvoj krizi, ako ne mogu taj stan prodati, da po cijeni i uvjetima koje mi raspisujemo se to učini. Treće, što nije nevažno, sociolozi tvrde da nije dobro da se ljudi sličnog socijalnog statusa grupiraju u nekakav geto. Pritom se grad obvezuje isplatiti punu cijenu u roku od 60 dana nakon potpisivanja kupoprodajnog ugovora, a već sada se čini kako se radi o puno isplativijem modelu. Umjesto 7200 kuna, koliko je stajao četvorni metar u novogradnji, grad će ovako isplaćivati najviše 6000 kuna. Mislimo da je ovo puno bolje nego što se do sad radilo. Biće naravno i nekih drugih kombinacija i suradnje i sa APN-om, ali isto tako i sa Ministarstvom branitelja, gdje ćemo tražiti neke druge modele, ali najvažnije je da već, da tako kažem, nije na početku godine, ali negdje u ovoj fazi početnoj građevinskoj, pokušamo i taj dio problema, pogotovo socijalnih problema, rješavati. Javni poziv bit će objavljen već u subotu, 18. travnja, na oglasnoj ploči grada, službenim internetskim stranicama te u lokalnoj dnevnoj tiskovini. Prema nekim istraživanjima, potrošačka košarica u Hrvatskoj je najskuplja u gradu Vukovaru. Režijski troškovi stavka su nad kojom Vukovarci strahuju svaki mjesec, a posebice zimi kada mnogima stižu nerealno visoki računi za gradsko grijanje. Jedan od problema leži u derutnoj toplovodnoj mreži, a on će ovih dana biti riješen za stanare 4 zgrade u naselju Olajnica. Iako na prvi pogled ostavlja pozitivne dojmove, život u vukovarskom naselju Olajnica daleko je od idealnog, pogotovo zimi, kada treba ugrijati slabo izolirane stanove toplovodom koji je u derutnom stanju, a ustoji zadovoljiti želje i potrebe svih stanara. Nema sloge. Ljudi jedni griju, jedni ne griju, isključe i onda toplinska energija se gubi, ja to razumijem sve. Tako da nema dogovora, nema sloge, to bi trebalo, kako je sad obećano u toj obnovi, da svi grijemo, da bi tu toplinsku energiju uštedili, pa vidit ćemo. Za ovo što je do sad bilo, bilo grozno.
Skromna sredstva zajedničke pričuve uglavnom su nedostatna čak i za početak bilo kakvih ozbiljnijih radova, pa se uglavnom čeka pomoć grada. Na red su ovaj put došli stanari Olajnice na kućnim brojevima od 9 do 12. Temeljni, ajmo reći tako, problem, znači curenje tople vode iza kalorimetra od ovih zgrada. Možemo reći da smo na pola puta da ga riješimo jer smo vanjske radove završili, instalirali novu instalaciju toplovoda i kada stane sezona grijanja, kada se spojimo na sustav, možemo praktično reći da neće biti curenja te tople vode u podzemne vode u zemlju. Samim time možemo očekivati i realnije manje račune za grijanje. Grijanje u gradu na Dunavu slojevit je problem, a derutni toplovod tek je kap u moru koje dovodi do nerealno visokih računa za neke Vukovarce. Moram reći da je od 1. ožujka stupio na snagu novi realniji pravilnik, tako da onih ekstremnih računa, ja se barem nadam, više neće biti, ali svi ovi manji računi sa manjom potrošnjom će biti neznatno veći, tako da će ta raspodjela u ovakvim stanovima biti ipak malo poštenija, pravednija nego što je to bila početkom ogrjevne sezone. Grad je uz pomoć dva velika sponzora u reparaciju toplovoda uložio 380.000 kuna i riješio problem 4 od ukupno 284 zgrade, čiji stanari ovise o gradskom grijanju. Gledamo na sve moguće načine i znači i dosjetiti se što je to kako bi im omogućili jeftinije i energent, jeftinije račune za grijanje, ali bojim se, ponavljam, da sami u tome nećemo doći do adekvatnih rezultata. Znači, nužno nam je potrebna pomoć, vidit ćemo na kog ćemo se osloniti, na EU fondove, na kraju krajeva, ako pomoć države izostane. 7 objekata kojima bi dobro došla kvalitetnija toplinska ovojnica već je prijavljeno na Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, ali od najavljene termoelektrane u Vukovaru neće biti ništa, pa Penava poziva državu da se uključi u rješavanje gorućeg problema. Izaslanstvo grada Osijeka danas je u Zagrebu u Ministarstvu kulture predalo kandidaturu za naslov Europske prijestolnice kulture 2020. Tim povodom u Osijeku je upriličen upečatljiv performans u kojem su mladi grada zagrlili tvrđu. Inače, titula prijestolnice kulture laskava je mnogim gradovima jer s njezinim stjecanjem dobiva na ugledu, lakše se privlače sredstva i time razvoj kulture u pobjedničkom gradu prebacuje iz treće u petu brzinu. Osijek je na jedinstven način obilježio današnji dan predaje svoje kandidature za Europsku prijestolnicu kulture 2020. 2020 osječkih srednjoškolaca u skladu je dakle s ključnom godinom okružilo povijesnu jezgru tvrđu, simbolično je grleći pružanjem ruku. Ovime promičemo grad Osijek jer je on puno više od zapravo od onoga što možete vidjeti i kroz kratku vožnju njime. Osijek je grad koji ima razvijenu kulturu. I ovime promičemo zajedništvo mladih i mladih i grada. Ovo je stvarno jako dobro što se organizira i to stvarno promiče naš grad i zapravo mladi su najbolji ambasadori. Srce Osijeka definitivno je tvrđa, ali Osijek ima i puno više, primjerice promenadu, naravno naš pješački most i Kopiku. Ono što Osijek ima od kulturno-povijesnog potencijala nikad ranije nije dignuto na višu razinu. Sudjelovanje u nominaciji za Europsku prijestolnicu kulture, ulaskom u Europsku uniju, nije se ni u Osijeku htjelo propustiti, jer svjesni su i ovdje svi, ako se osvoji naslov, kultura bi mogla hraniti i puno više od samih duša. Iz kulture tražimo novu perspektivu i mislimo da kultura može biti dobar pokretač i u gospodarstvu i svekolikom razvoju hrvatskog društva ovdje u Osijeku i zbog toga ulažemo silan napor, nemamo previše novaca, imamo ideja, imamo dobre volje i jako nam je važno da to iskomuniciramo s našim građanima, da nas podrže u ovim mogućnostima koje imamo, da svi zajedno probamo dostići ono što je jako važno, a to je tu prijestolnicu i pokazati da i po tome se razlikujemo od drugih gradova. I dok su mladi grlili tvrđu, u Zagrebu je Osječko izaslanstvo predavalo dokumentaciju. Poslije toga, međutim, slijedi najozbiljnija faza kandidature, jer dok se danas grlilo, krajem svibnja treba će stiskati palčeve. 28. svibnja, mislim da smo taj termin dobili, kada će grad Osijek pred ocjenjivačkim sudom, 12 članova suda, predstaviti ono što smatra da je najbolje što ima i ono što smatra da ga razlikuje od drugih, te po čemu je ta naša kandidatura posebna u odnosu na sve ostale gradove. Nakon toga će biti odluka koji će gradovi ući u drugi krug i onda poslije
tko će na koncu postati i prijestolnica kulture 2020. kao hrvatski grad. Zanimljivo je dodati da je u isto pak vrijeme osječkoj kandidaturi podršku pružio i partnerski grad Novi Sad, koji je kandidat za prijestolnicu kulture Srbije 2021. Na Osječkom Pampasu otvoren je 12. sajam lova, ribolova i turizma te 19. sajam motomobil. Na 2000 zatvorenog i 5000 četvornih metara otvorenog prostora stotinjak je izlagača, među kojima nekoliko iz susjedne Mađarske. I ove godine uz prodajni karakter sajam ima i izložbeni, ali i edukativni. Sajam je otvoren do nedjelje od 10 do 19 sati uz besplatan ulaz i parking. Iako živimo u vrijeme kada je sve teže organizirati sajamske manifestacije, na Osječkome sajmu se ne predaju, te su tako i ove godine uspjeli okupiti značajan broj izlagača na 12. sajmu lova, ribolova i turizma i 19. motomobilu. Sajam broji oko 100 izlagača, tradiciju nastavljamo. Evidentno je da zajedničkim sinergijom zajedničkih nekih aktivnosti, evo, organizirali smo najbolji sajam u Hrvatskoj. Kako mu samo ime govori, ovaj sajam baziran je uglavnom na ponudi za lovce i ribolovce i jedna je od rijetkih prigoda na kojima oni mogu promovirati svoj rad. Iako su potencijali posebice ovoga kraja veliki, kada je riječ o lovnom turizmu, iskorištenost je gotovo nikakva, smatraju u Savezu. Kada bi samo jedan manji postotak onih novaca koje je Ministarstvo turizma potroši za reklamu, za obalski turizam koji je 60-70, hvala Bogu da je 80 dana, onda bi se lovstvo zaista pozicioniralo kao jedna od najbolje plaćenih gospodarskih grana u Republici Hrvatske. S druge strane, u Ministarstvu turizma kažu kako polažu velike nade u razvoj kontinentalnog turizma, čiji su svakako dijelovi i ribolovi lov, jer Hrvatska se mora bolje brendirati na svjetskom tržištu. Jedna od prednosti upravo je i očuvan prostor. Da bi se potencijale moglo bolje iskoristiti u turističke svrhe, smatraju i u Ministarstvu poljoprivrede. Očito da nismo svjesni potencijala koji ima hrvatski lovni, ribolovni i kontinentalni turizam, posebno ako se zajedno pojave na tržištu, odnosno ako objedine svoju ponudu, iz jednostavnog razloga što Hrvatska kao razvijena zemlja ima nešto što mnoge druge razvijene zemlje nemaju, a to je, da tako kažem, velike površine netaknute prirode. A to se danas u tim drugim razvijenim zemljama jako cijeni i jako se traži. I ovaj sajam, istaknuo je osječki gradonačelnik, dokaz kako suradnja lokalne zajednice i državne vlasti upotpunjena nacionalnim savezima može uroditi vrlo bogatom sajamskom manifestacijom. Stranci visokih platežnih mogućnosti, posebice Talijani, rado nas posjećuju zbog bogatih lovišta, očuvanog okoliša, biološke raznolikosti i vrhunske gastronomsko-enološke ponude. Uz razgranatu mrežu biciklističkih staza, bogatstvo kulturnih i etnoloških sadržaja, turisti visoko cijene dostupni komfor i sigurnost suvremenog urbaniteta. Dio turističke ponude svakako su i suveniri. Na ovogodišnjem Saloriju pronašli smo nešto originalno. Proizvod koji nastane kada čovjek spoji bivše zanimanje i hobi. Cijelog života sam bio građevinski limar, a inače sam bio i športski ribolovac kao i sada. I evo, kako sam u mirovini, prije nekoliko godina sam počeo raditi suvenire, slatkovodne ribe. Izrađujem je od pleha, uglavnom od lima, kako se ono kaže, jel? Znači, sastavio sam otprilike jedan hobi, recimo ribolov i moj zanat. Sudeći prema onome što su nam posjetitelji rekli, na sajam se dolazi više razgledavati, no kupovati. Pa zgodno je. Ja dolazim tu svake godine, s obzirom da sam Osjećanin i rođen u Osijeku i tako. Onda uvijek pohađam te naše domaće manifestacije. O, dobro. Jeste nešto određeno došli vidjeti? Nisam, nego tako malo obilazim. Malo obilazim, ta malo, eto, pogledam šta ima, inače, ništa naročito. I ove godine uz prodajni karakter sajam ima i izložbeni, ali i edukativni. Sajam je otvoren do nedjelje od 10 do 19 sati uz besplatan ulaz i parking. U Tenje su spremni za nedjeljnu veliku akciju prikupljanja ilegalnog državnog streljiva, oružja i minsko-eksplozivnih naprava. U Tenji su spremni za veliku nedjeljnu akciju prikupljanja ilegalnog streljiva, oružja i minsko-eksplozivnih naprava. Potaknuti su time nedavnim događajem u Bijelom brdu, ali i činjenicom da se opasne naprave i dalje često nalaze odložene u okolišu. Svjedoci smo nedavnog događaja gdje su određeni dio poljoprivrednika pri radovima u polju pronašli nekoliko eksplozivnih naprava i to nije prvi puta, prije jedno 5-6 mjeseci, isto tako prema katoličkom groblju u kanalu isto odloženo nekoliko bombi.
kontaktirala se policijska postaja i stvarno je to završilo dobro, međutim bojimo se i pomisliti šta bi se dogodilo da je u krčenje tih kanala krenula vuka, da su strojevi ušli i ne znam, ili ne daj Bože da je to bilo bliže naselja pa da su tu bila u pitanju djeca. Učestala pojava opasnih naprava u okolišu potaknula je lovce i stenje na akciju. Prije 10 godina već su jednom u suradnji s policijom organizirali predaju oružja, sada to ponavljaju. Sve se dešava na lovačkom domu u nedjelju od 7 do 13 sati. Znači od 7 do 13 sati možete se obratiti na lovački dom u Tenju ili na broj telefona 098-372-899 i dobiti sve moguće informacije. Za predaju oružja nisu potrebni nikakvi dokumenti, a ako netko ne može donijeti ilegalno oružje, treba se samo javiti organizatorima koji će ga svojim vozilima preuzeti. Učenici i nastavnici osnovne škole Ernestinovo po prvi su puta bili domaćini već tradicionalne smotre učeničkih zadruga Osječko-baranjske županije. Uz prigodan kulturno-umjetnički program svoje su radove na 27. županijskoj smotri predstavili vrijedni učenici 17 zadruga osnovnih škola s područja cijele županije. Živopisni Ernestinovački park svjedočio je brojnim kulturno-umjetničkim događanjima, prvenstveno tijekom poznate kiparske kolonije. Sada je po prvi puta ugostio tradicionalnu smotru učeničkih zadruga Osječko-baranjske županije, ukupno već 27. po redu. Dobrovoljnim i kreativnim radom učenici u zadrugama uz pomoć nastavnika mentora stječu nova znanja provodeći cjelovite proizvodne procese. Pritom razvijaju svijest o načinu održavanja prirodne ravnoteže u vidu održivog razvoja i ekološkog odgoja. Škole pokazuju da nisu samo mjesta učenja, nego zaista postavljanja stvari i učenja djece nekim važnim stvarima. Sad bi optimisti rekli 17 učeničkih zadruga koje funkcioniraju, rade. To je dobra osnova za svašta, za nastavak tog posla, za nastavak stjecanja novih znanja. A nepopravljivi optimist što sam ja bih rekao, iz toga bi trebao izrasti klaster. Neobično nam je drago da smo ugostili 17 zadruga koje su najaktivnije u našoj županiji i to je nekakva naša orijentacija od posljednjih 10 godina. Znači učeničko poduzetništvo je onaj dio u koje naša škola i djelatnici daju djeci izvan redovitog obrazovanja, jer držimo da je to jako značajno, posebno za djecu iz ovog ruralnog područja gdje znamo da ima dosta nezaposlenosti, dosta problema kasnije sa školovanjem djece. Mi im nekako nastojimo kroz te praktične aktivnosti, znači pčelarstvo, povrtlarstvo, sakupljanje ljekovitog bilja, nastojimo im dati neke nove sadržaje. Učeničke zadruge u istočnoj Hrvatskoj imaju dugu tradiciju, a zadrugarstvo se potvrdilo i kao nositelj očuvanja identiteta biološkog i kulturnog nasljeđa. U Ernestinovu su se predstavile 3 srednjoškolske i 14 osnovnoškolskih zadruga. Učenici prikazuju svoje radove koje su radili tijekom školske godine unutar svojih sekcija. Radi se o ukrasnim i uporabnim predmetima, o poljoprivrednim proizvodima ili o njegovanju starih umijeća i zanata. To bi mogli smo reći jedan jako dobar temelj za razvoj onoga što je danas jako aktualno, to je upravo poduzetništvo u najranijoj dobi kod učenika, barem što se tiče osnovnih škola. Dakle, učenici osim što proizvedu djela svojih ruku moraju na neki način to prezentirati i prodati. Pa na taj način oni se polako ulaze u svijet poduzetništva. Županijski zadrugari stigli su iz svih krajeva županije, od Našica i Belog Manastira do Valpova, Osijeka i Đakova kao i drugih mjesta. Ja sam Tamara Boganović, 3. B sam razred osnovne škole Bilje. Došli smo pokazati Barenjsku ogrlicu. A što vi inače radite u svojoj školi, u svojoj zadruzi? Mi inače smo vezilje i učimo bodove. Ja se zovem Teja Horvat i ja sam 3. B razred osnovne škole Bilje. Mi imamo vezilje, imamo cvjećare i likovne radove. A što je ovo na tebi, što tu imaš? Ja imam baranjsku nošnju, pregaču i baranjsku ogrlicu. 27. Ernestinovačka smotra u potpunosti je opravdala postojanje i brojnost učeničkih zadruga u kojima mlade ljudi sustavno razvijaju svoju marljivost, kreativnost i poduzetnički duh. Odlične vijesti za osječku i hrvatsku gimnastiku stigle su iz francuskog Montpellier-a, gdje su se sva 3 osječka reprezentativca plasirala u subotnja pojedinačna finala po spravama na seniorskom europskom prvenstvu.
Najmlađi među njima, 19-godišnji član Inova Gima Andrej Koresteljev, sjajno je odradio vježbu na klute s ocjenom 15,233 kao prvi ušao u finale, gdje će nastupiti iskusni član gradskog društva Osip Žito Tomislav Marković. Za svoju vježbu na tlu Marković je dobio ocjenu 15,033 i kao četvrti se plasirao u svoje prvo finale europskog prvenstva. Drugi reprezentativac gradskog društva Osijek Žito, Robert Seligman, izveo je vježbu s greškama, ali s ocjenom 14,833 kao posljednji, osmi, ušao u finale. Nogometaši Osijeka kao posljednje plasirana momčad prve Hrvatske lige u 29. kolu u nedjelju u gradskom vrtu dočekuju pretposljednji Zadar. Sve osim pobjede i 3 boda za Osječane bilo bi ravno natjecateljskoj katastrofi jer bi to značilo gotovo sigurno ispadanje u drugu ligu. Osijek se prošlo kolo vratio s bodom s gostovanja kod Lokomotive, ali je svejedno ostao na začelju s 24 boda, 3 manje od Zadra i 4 manje od Pulske Istre, pa im svaki od preostalih 8 prvenstvenih susreta ima kvalifikacijsku težinu. I drugi igraju, rezultati nisu išli u drugim utakmicama nama u korist i našli smo se tu gdje jesmo i zbog toga utakmica ima jednu... Ne volim upotrebljavati tu riječ, ali možda povijesno značenje tako može biti za moj momčad, mene i klub. Šušak ne računa na Mešanovića zbog žutih kartona te na nezalječene Kurtovića i Vukobratovića. Na vrata se vraća Mikulić, dok će uz Vojnovića u napadu od početka zaigrati Urugvajac Anef. Apsolutno je svaki igrač u slačionici svjestan situacije, dakle u kojoj se nalazimo. Svjesni smo da nije lako, tu smo gdje jesmo, međutim, zaista ako mogu primijetiti, slačionica odiše pozitivnom atmosferom. Dakle, mi vizavi ovih zadnjih utakmica osjećamo da ipak nešto dobro radimo. Rekao bih da smo imali dosta veliki peh u nekoliko utakmica, nažalost baš u borbi sa direktnim konkurentima za posljednje mjesto. Svaki od preostalih 8 prvenstvenih susreta za bijelo-plave ima posebnu kvalifikacijsku težinu. Mi nekako svi zajedno razmišljamo da moramo nastaviti ovako kako smo igrali posljednjih par utakmica i da će se negdje okrenuti. E sad, okrenuti se neće samo od sebe, kako se kaže, sreću moramo isprovocirati sami. I prije svega za nedjeljnu utakmicu vjerujem da ne smijemo znači ući sa ama baš nikakvim grčom. Dakle, utakmica je, biti ili ne biti, mislim da je to prekretnica polusezone. Uoči nedjeljne utakmice sa Zadrom, nogometaši Osijeka posjetit će u subotu sjedište navijačke skupine Kohorta koja obilježava 27. obljetnicu svog djelovanja. Navijačka potpora bit će im itekako potrebna na putu ka pobjedi. U noći i u prvom dijelu dana očekuje nas oblačno vrijeme mjestimice s kišom. U nastavku dana postupno smirivanje vremena, kiša će slabiti, popodne i prema kraju dana uglavnom i stati, a sa zapada i sjeverozapada djelomično će se razvedravati. U kopnenim će predjelima biti umjerenog sjeveroistočnog, u Slavoniji i sjeverozapadnog vjetra. U jutarnjim satima diljem zemlje će biti još razmjerno toplo, kopneni će predjeli imati od 6 do 11 Celzijevih stupnjeva. Danju će biti osjetno svježije nego prethodnih dana s temperaturama do 12 Celzijevih stupnjeva u istočnoj Slavoniji. Toliko u Dnevniku. Lijep vam pozdrav i naravno ostanite uz program Osječke televizije.